Dobro jutro. Da, prije svega kažem informaciju koju iz prometa za one koji će se naći na cestama negdje, recimo na potezu od Zagreba prema graničnom prijelazu Harmica. Ima dosta magle, posebice gušće magle na dijelovima ceste, pa budite svakako oprezni. Kolnici jesu većinom suhi, ali treba biti oprezan jer ima dosta vlage u zraku. Mi smo nedaleko od graničnog prijelaza Harmica, iza nas je željeznička stanica Harmica, vlak koji će uskoro krenuti, kojim ćemo vjerojatno mahati. S druge strane, na onu tamo stranu jest sam granični prijelaz do kojeg smo došli, razgovarali s policajcima, no oni su nas uputili da ne možemo tamo snimati, nismo imali dopuštenje. Njihov načelnik i kažu na terenu prati situaciju. Trenutno ovdje nema ljudi, dakle nema migranata, budući da je granični prijelaz Harmica zatvoren za promet, za migrante i za sve ostale naravno, i to još od ponedjeljka, dakle već dosta dugo. Ako govorimo o podacima, vjerujem da ste čuli u vijestima, od ponoći u utorak do jučer u 21 sat u našu je zemlju ušlo 6373 migranta, a od početka ove krize, dakle u zadnjih 5 tjedana, na području naše zemlje ušlo je više od 207.000 migranata. Tako javljaju podaci iz MUP-a i dodaju da očekuju i dalje priljev ljudi iz Republike Srbije. Prema nekim pisanjima nekih internetskih portala, slovenski premijer, predsjednik Borut Pahor u Briselu je dobio jamstvo da Njemačka i Austrija neće zatvoriti granice. Jednako tako, prema informacijama koje su bile dostupne jučer, danas bi se trebali sastati čelnici policija četiriju susjednih zemalja, dakle osim Hrvatske naravno, Slovenija, Austrija i Mađarska, i to u sjedištu Saveznog ministarstva unutarnjih poslova Republike Austrije u Beču. Glavna tema sastanka je naravno migracijska kriza. Hoće li se ovdje negdje pojaviti neki ljudi koji će pokušati prijeći, to ne znamo, treba pratiti naravno iz minute u minutu, ali vjerujem da ćete to moći, te sve informacije skupiti i uz naše informativne emisije. Toliko od nas za sada. Jelena Pajić predstavlja nam, odnosno trebala nam je predstaviti nešto sa manifestacije Kupujmo Hrvatsko. Lijep pozdrav, da, mi smo se ubacili, odnosno bacili na igru. Izborna utrka će možda mnogima dojaditi ova prava za koji tjedan, ali ove izborne utrke se nikad nećete zasititi. Evo, bacit ćemo kockicu. Recimo doći gdje je moj, ja sam zeleni, broj 2, tu sam. Ajmo reći da sam došla na izborni slogan. Okrenem izborni slogan i piše: za zajednički boljitak, moj i mojih kolega, izgubio si jedan dio bilo kojeg polja. I tako dalje, i tako dalje. U svakom slučaju mi smo, da, kao što ste dobro i rekli, na trgu Bana Josipa Jelačića na velikoj akciji Kupujmo Hrvatsko. Da prije predstavim gospodina koji je kreirao ovu i izdao ovu igru, gospodin Predrag Boljkovac, dobar dan. Dobar dan. Jel trebalo dugo vremena da se smisli nešto ovako? Ne, vrlo brzo je bila smišljena. U razgovor s prijateljima odlučili smo da se i mi malo poigramo s politikom, kao što se on igra s nama. Da, doduše ova igra, odnosno ovo igranje s ovom politikom je puno lakše i nema nekakvih bolnih posljedica, osim možda za trbušne mišiće koji će se dobro nasmijati nakon što, recimo u teoriji i praksi izbornog inženjeringa, kaže sinovu krizmu stavi pod troškove prezentacije. A svaka slučajnost sa stvarnim životom je sasvim slučajna. Igrica je namijenjena političarima za edukaciju, a glasačima za rehabilitaciju. Dakle, političari će u vrlo kratko vrijeme za trajanje igre naučiti kako mogu doći od učlanjenja u stranku do vrha stranke, a glasači će se odmoriti od politike igrajući se politikom. Dobro. Koordinatorica akcije Kupujmo Hrvatsko, gospođa Ema Culije s nama. Vi ste odabrali plavu boju zagrebačkog plavog tramvaja. Prije svega, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro svima. Evo, ja sam odabrala plavu boju zagrebačkog tramvaja. Dokle ste dogurali u stranci? Evo, ja mogu baciti kockicu. Jedan, ali vrijedan. Lijepite plakate svoje stranke. Dakle, sad ste na toj razini. Dobro. Zalijepit ću reklamni plakat na zagrebački plavi tramvaj, obzirom da sam se odlučila za plavu boju koja me potječe na zagrebački plavi tramvaj. Da se mi posvetimo i akciji Kupujmo Hrvatsko. Ona je sada punoljetna, ima punih 18 godina, smještena danas na trgu Bana Josipa Jelačića. Ima li novosti u ovogodišnjoj kampanji? U ovogodišnjoj kampanji ima novosti, posebice u koncepciji. Evo, danas imamo prilike vidjeti, ja svima želim lijepi pozdrav i pozivam građane da se priključe na ovoj današnjoj lijepoj akciji koja puni svoj rođendan. Možemo s ponosom reći da je sama akcija ispunila osnovnu ideju, a to je da se razina svijesti podigla na način
da svi mi građani Republike Hrvatske prepoznamo koliko je važna hrvatska proizvodnja i koliko je važno kupovati hrvatski proizvod. Pa čini mi se čak da je već i ušlo u frazu kupujmo hrvatsko. Gledate proizvod na polici i onda birate između možda nekakvog stranog proizvoda i domaćeg i onda kažemo ali kupujmo hrvatsko. Zadovoljni ste s ovih 18 godina, onda sa svime onome što... Kroz ovih 18 godina akcija je zaista ispunila svoja očekivanja i svoju ideju i da su hrvatski građani prepoznali da je jako važno kupovati hrvatski proizvod. Na taj način zapravo osiguravamo sebi i radna mjesta, unapređujemo svoju proizvodnju i poboljšavamo standard svih nas zajedno, jer smo svi građani Republike Hrvatske. Danas je lijepo biti na Trgu bana Josipa Jelačića od 9 do 18 sati. Što nam se sve nudi? Danas ćemo imati prilike vidjeti preko 2000 proizvoda koje će prezentirati hrvatski proizvođači, njih preko 250. Nudi se kulturno-zabavni program, ali ono što je najvažnije, uključili smo djecu od najranijih školskih dana kako bi oni spoznali kolika je zapravo važnost uloge prepoznati obilježja hrvatske proizvodnje, da od najranijih dana se počnu osvještavati da je kupovina hrvatskih proizvoda jako važna za njihovu budućnost i budućnost svih nas koji živimo u Hrvatskoj. Gospodine Predrag, gospođo Culi, hvala vam puno na današnjem, što ste nas primili zapravo na Trg bana Jelačića. Hvala vama. Dođite svi na Trg bana Jelačića danas do 18 sati, kupujmo hrvatsko i ne samo danas nego i inače. Toliko od nas, lijep pozdrav za danas. Lijep pozdrav.